Treba li vam potvrda o prebivalištu ili boravištu u Hrvatskoj? Želite li saznati jeste li prijavljeni na obvezno zdravstveno ili mirovinsko osiguranje? Želite li pogledati nalaze svojeg doktora ili popis lijekova koji su vam propisani? Za sve to više ne morate ići u fizičke posjete institucijama i javnim tijelima, već na dohvat ruke to možete pronaći u digitalnoj platformi e-Građani. Portal e-Građani objedinjuje sve informacije javnog sektora u Republici Hrvatskoj te vam pruža mogućnost da dobijete uvid u vlastite podatke, podnesete prigovore ili zahtjeve te zaprimite potvrde u elektroničkom obliku. Dostupan je na engleskom jeziku te svim stranim državljanima sa boravištem u Republici Hrvatskoj. Pristup portalu je omogućen putem takozvanih vjerodajnica. Vjerodajnice mogu biti u obliku tokena, kartica ili mobilnih aplikacija te drugih oblika navedenih na listi prihvaćenih vjerodajnica. Ako koristite mobilno bankarstvo, velika je šansa da već posjedujete vjerodajnicu u obliku M-tokena. Ako koristite mobilno bankarstvo, za prijavu u sustav e-Građani kliknite na banku koju koristite, te će vam se onda otvoriti stranica za prijavu. Istovremeno, u mobitelu otvorite mobilnu aplikaciju te kliknite na M-token. U tom trenutku prikazati će vam se serijski broj tokena te jednokratni PIN. Prepišite te podatke u internetski preglednik te kliknite na prijava. Čestitam! Upravo ste ušli u digitalnu platformu e-Građani. U sklopu portala e-Građani omogućavan je pristup raznim uslugama i informacijama javnih tijela i institucija u Hrvatskoj, a možete pristupiti svojem vlastitom portalu zdravlja. U desnom kutu, ispod vašeg imena i prezimena, kliknite na English kako bi vam portal bio prikazan na engleskom jeziku. Potom kliknite na Find Services i upišite portal zdravlja. Nakon što kliknete portal zdravlja, otvorit će vam se sučelje u sklopu kojeg možete vidjeti tko su vaši izabrani doktori, pregled uputnica koje su vam dane, pregled lijekova koji su vam propisani i mnoge druge informacije. U sklopu portala zdravlja možete i komunicirati s vašim izabranim doktorom pod uvjetom da su izabrani doktori aktivirali tu mogućnost. Možete pristupiti vašim medicinskim podacima, kao što su to primjerice laboratorijski i specijalistički nalazi. Portal zdravlja je također dostupan i kao mobilna aplikacija koju možete skinuti na vaš mobitel te tako pristupati mogućnostima koje nudi. Digitalna platforma e-Građani i portal zdravlja su digitalne platforme koje štošta omogućuju. Informirajte se i istražite ih kako bi saznali kojim sve uslugama možete pristupiti u digitalnom obliku bez potrebe odlaska u javne institucije i tijela.